Večeras u Dnevniku donosimo. Godišnjica potresa na Banovini, obnova spora, oprečne poruke ministra i struke. Bračni par Ljubanović iz Petrinje godinu dana nakon potresa i dalje živi u Karlovcu. Kada će im kuća biti obnovljena, ne znaju. Kuhari volonteri na Petrinjskom trgu podijelili 365 toplih obroka. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Godina je dana prošla otkako je razorni potres jačine 6,2 prema Richteru pogodio Banovinu i za sobom odnio 8 života. Diljem središnje Hrvatske nastala je i velika materijalna šteta. Mnogi su ostali bez svojih domova, a zbog sporne obnove brojni stanovnici još uvijek nemaju adekvatan smještaj. Evo kako je bilo na obilježavanju u Glini. Jedna od najvećih tragedija u hrvatskoj novijoj povijesti je potres u kojem je 8 nevinih ljudi izgubilo živote. Njih petero poginulo je na području Gline i Majskih Poljana. Gradski i županijski oci, kao i predstavnici vlade, civilnih udruga te obitelji poginulih, zapalili su svijeće na grobovima bližnjih i prisjetili se bolnog dana. Danas smo obilježili ovaj tužni događaj. Zapalili smo svijeće u spomena naših petero poginulih sugrađana. Jedan tragičan događaj koji je rijetko zapamćen u novijoj povijesti grada. Nažalost, još jedan događaj u našem gradu za koji palimo svijeće. Godinu dana je prošlo i ovim današnjim zapravo činom smo se htjeli prisjetiti naših sugrađana. Sve zidove, objekte možemo obnoviti, ali ljudski život je nepovratan i to je zapravo najveći gubitak ovog potresa koji nas je pogodio. Osim na Glinskom groblju, svijeće su zapaljene i na groblju u Majskim Poljanama. Sisački biskup ovom je prilikom slavio misno slavlje na nakanu za sve poginule žrtve potresa. U posjet Banovini došao je i državni vrh. Premijer Andrej Plenković posjetio je Petrinju i Sisak, dok je predsjednik Republike Zoran Milanović razgovarao s čelnicima lokalnih vlasti i s građanima kojima su stanovi i kuće stradali u potresu, a još čekaju obnovu. Pri dolasku u Petrinju premijer Andrej Plenković sudjelovao je na sjednici stožera civilne zaštite za otklanjanje posljedica potresa. Tako iskoristio priliku i potpisao ugovore o izgradnji nove sportske dvorane i rekonstrukciji srednje škole u Petrinji, izgradnju zgrade ekonomske škole u Sisku i za otvorenje studija građevinarstva. Plenković ističe kako je potres bio razoran, ali zadovoljan je do sad učinjenim. Nastojali smo ići najprije onim putem obnove koji omogućuje rješavanje onih objekata, onih kuća, onih zgrada koje su imali lakša oštećenja. Tu je do sada završena obnova na 1106 kuća koje su obnovljene i gdje se više od 6000 ljudi vratilo sigurno sa certifikatima u svoje kuće. Naravno da je sada pred nama obnova onih zgrada koje su doživjele veća oštećenja, dakle to podrazumijeva i konstrukcijsku i cjelovitu obnovu. Za sada niti jedna kuća s crvenom ili narančastom naljepnicom nije obnovljena. Država nije izgradila niti jednu kuću, a ne zna se niti rok početka konstrukcijske i cjelovite obnove. Ipak premijer vjeruje kako rade dobar posao. I danas se ovdje dijeli 1500 obroka ljudima. Ne plaća se struja, električna energija i toplinska onima koji bi inače bili u teškoj poziciji da to rješavaju. Ako se putuje autom u Zagreb, ne plaća se cestarina. Sve ostale, sve moguće aktivnosti koje su na raspolaganju, bilo države, bilo javnim poduzećima, mi smo stavili u funkciju olakšavanja života građana ovdje. Vlada će sutra usvojiti program mjera težak 15 milijardi kuna, rekao je Plenković, koji ističe kako je u planu ne samo zadržati ljude na Banovini, već nju učiniti atraktivnim mjestom za investitore i razvoj gospodarstva. Ipak ovi ljudi govore kako bi sve to mijenjali za sigurani i topli dom i prestanak neizvjesnosti. Tako su za godišnjicu potresa organizirali mirno okupljanje kojim žele poslati važne poruke vladajućima. Znači na kojem su građani se zapravo prisjetili onog kobnog 29.12. prošle godine
i gdje smo htjeli poslati naše poruke. Naše poruke su da nismo zadovoljni, naše poruke su da tražimo obnovu, naše poruke su da nam se vrate naši životi. Jer ovih godinu dana ovdje se ljudi rađaju, ovdje ljudi umiru. Znači, djeca koja su se rodila prošle godine u ovo vrijeme su prohodala, naučila prve riječi. A naš grad nije dobio još jednu kuću koju je država izgradila. Imaju poruku i za premijera Plenkovića. Premijer Plenković je danas u Petrinji i to je lijepo od njega da je u Petrinji. Pozdravljam. Međutim, premijer Plenković bi trebao puno puta tokom godine, a ne samo po obljetnicama, se sjetiti svojih građana. Premijer Plenković je jedna adresa na koju bismo puno toga mogli adresirati. Nadaju se kako će vladajući vidjeti i ove poruke, te da će ih one potaknuti da krenu brže i bolje raditi za razvoj i obnovu Petrinje, kao i cijele Banovine. Prisjetili smo se 29. prosinca 2020. gdje su bili građani za vrijeme potresa, gdje je bila naša ekipa. U vrijeme izjave o jučerašnjem potresu, gradonačelnik Petrinje doživio je novi. U interesu. U to je vrijeme naša kolegica Čuhnil snimala vijesti. S obzirom na stanje u koritima i prognozirane oborine, prognoze su da bi to bilo nešto manje. Sve će ovisiti o količini oborine koja danas padne, no očekujemo... Mi smo se zatekli na Karlovačkoj promenadi. Dobar dan, gospodine. Ja vas možemo kratko pitati samo. Hoćete li se... Oh my God, evo potres. Šta je bilo? Potres, samo. Je, ljudi moji, je. Je, pa to je... Bismo... Kratko bismo... O, oh, Bože. Dobro, dobro. Da, nemojte me niš pitati. Neće, neće, prošlo, jel prošlo? Jeste li šetili kak se dole ovaj? Da, to da, se dole. Da, nego ja sam skušala da pada tamo. Bože oslobodi. Pa šta je to bilo? Potres. Prema podacima Crvenog križa, najmanje 60 ljudi s područja Banovine stiglo je u Karlovac. Među njima je i obitelj Ubanović, koju smo posjetili u njihovom trenutnom domu na Drežniku. Cijela se zemlja prisjeća tragičnog potresa koji je prije godinu dana osim tla uzdrmao i srca ljudi. Danas je najteže stanovnicima Banije kojima su urušeni domovi, uništena imovina, ali i stavljena sumnja kako Banovina nikada neće biti ono što je bila. S gorkim okusom u ustima bračni par Ljubanović prisjeća se 29. prosinca 2020. godine. Bilo je negdje oko... 12.20 je bio taj jaki potres i normalno, mi smo istrčali svi van i bili smo na dvorištu, razumijete. To je strašan. To se ne može opisati normalno, jel? Sorry, naša unuka je do nas stan, oni su vrištali, zvali su nas jer su otišli van, a nama je teta pala u kuponu i zatrpalo ju je. I vrata nismo mogli otvoriti. On je na štakama i ja vičem bježiti van, a i onda mi je uletio muž od moje unuke i onda smo nas dva gurali vrata i uspjeli nju nekako izvući i iznijeli je iz kuće van. S knedlom u grlu i suzom u oku prisjećaju se strašnog potresa koji je uništio njihov dugogodišnji dom u centru Petrinje. Dom gdje su odgajali svoju djecu, čuvali unučad i planirali mirnu starost. Oboje su Karlovčani, pa im je tako smještaj u kući ponudio Ivićin brat. Tu su došli istoga dana. I on je zvao i mi smo odmah nakon dva sata, dva, tri sata, torbu jednu uzeli koliko smo mogli i došli smo tu. Mi u kotejne ne možemo. Da. On je operirao kuk, ima umjetni kuk, umjetno koljeno. Ja imam problema sa kičmom, a imamo i tetu koja je 96 godina. Tako da u Kotejne nismo mogli nikako. U Petrinju su otišli u mladosti jer je Ivica bio profesionalni sportaš, Hrvač, koji je zajedno s tamošnjim hrvačkim klubom u nekoliko navrata bio prvak Jugoslavije, a kasnije i priznati sudac.
Ovo nije prvi puta kako su došli iz Petrinje u Karlovac. Isto su napravili za vrijeme Domovinskog rata. Pa mislim da je ovo teže palo. Mislim da je ovo teže palo. Jer mi smo se vratili posle Oluje. Ono kad je počelo pucat, bježo si, razumijete? Kad su počeli pucat, kad je to bilo, bježo si, pobjego si i to je to. Ali ovdje ti nisi mogao pobjeći. Ovo je bilo jako, jako teže. Iako im je Karlovac blizak, voljeli bi se vratiti u Petrinju, no ne znaju kada će to biti, jer informacije o obnovi svoje kuće ne dobivaju. Ne vidim svjetlo na kraju tunela. Zašto? Jer kad vidiš Zagreb, znate, onda vam je to jako, jako teško. Da, Zagreb nije jer, ni početa. Jer kad vidite da naša metropola, nakon 2 godine jedna kuća se nije napravila, onda jedna Petrinja ili Banovina, razumijete, to je... Ipak nadaju se kako će se vratiti u Petrinju gdje im se nalazi obitelj, 2 djece, unučad te praunuče. Kao i vatrogasci, hitna GSS i druge službe, tako je i Crveni križ prvom prilikom stigao na Banovinu i krenuo pružati pomoć unesrećenima. Bilo da je riječ o psihosocijalnoj pomoći ili donošenju hrane te pružanju informacija. Tim za psihosocijalnu podršku je krenuo na područje Gline, a tako je to bilo u dogovoru sa Hrvatskim Crvenim križem, da Karlovac pokriva Glinu i sva okolna sela Gline, a znamo da je to veliko područje, da je tamo zapravo bilo ljudi koji su i smrtno stradali i sela koja su teško pogođena i nekako nam je prioritet bio da krenemo tamo. S druge strane, interventni tim je provodio aktivnosti koje su se odnosile na distribuciju hrane, distribuciju pomoći, humanitarne, a tamo je ljudima trebalo i hrane i higijene i grijalica i sve ono što je zahtijevalo zapravo to vrijeme zime. Razgovor, potpora i razumijevanje uz topli obrok i topli dom bili su nužni građanima koje je potres snažno uzdrmao. Išli smo na pozive institucija i građana Gline i sela gdje ima ljudi kojima trebamo. Željeli smo detektirati ranjive skupine, pritom mislim na djecu, na starije ljude, a posebice one ljude koji ne mogu sami. I onda smo radili na tome da ih informiramo o mogućnosti smještaja u drvnom centru, da ih povežemo sa njihovim liječnicima da bi mogli dobiti terapiju, da im damo sve one informacije koje su im tog trenutka trebale obzirom da je tamo sve prestalo raditi. Pomogli su djelatnicima Crvenog križa s područja Gline koji su ostali bez svojeg prostora. Njima su pomogli nabaviti kontejner, a obiteljima u najvećoj potrebi mobilne kućice. Tijekom 3 mjeseca u Glini je bilo angažirano 70 volontera. Nakon ožujka Crveni križ krenuo je s drugim aktivnostima. Nakon mjeseca ožujka ovdje smo pružali psihosocijalnu podršku za 160 osoba koje su sa područja Sisačko-Moslavačke zapravo došle živjeti u Karlovac kao onaj prvi način spasa, jel? Tako da smo radili njima isto tako i pomoć u hrani i pomoć u razgovoru i zapravo pomoć da nekako normaliziraju reakcije na tako teški traumatski događaj. Pomoć je pružena i Karlovčanima čiji su domovi stradali u potresu, a prije svega to se odnosi na podnošenje zahtjeva za pomoć koju je pružao Hrvatski Crveni križ. Petrinja i Sisak nisu zaboravili volontere inicijative Šef kuha doma koji su nakon potresa krenuli u pomoć te naredna 2 tjedna kuhali za sve one kojima je svakodnevno bio potreban topli obrok. A niti volonteri nisu zaboravili na njih. Šefovi su bili na glavnom trgu u Petrinji, odakle je i krenula njihova akcija nakon razornog potresa. Kuhari i volonteri za godišnjicu potresa ponovno su stigli u Petrinju i kuhali za tamošnje stanovnike. Simbolično podijelili su 365 porcija hrane. Koliko su šefovi značili Petrincima svjedoči spontani, ali srdačni pljesak koji su im uputili kada su ih vidjeli. Hvala. Ovo je za kuhare, ovo je za volontere. Hvala. Ovo ide volonterima.
Ovo ide ljudima koji hrane dušu. Oni koji hrane ego, njima nije mjesto ovdje. Znači, najbolji kuhari su skupili donacije, najbolji slastičari su pekli najbolje kolače, najbolji pekari su pekli domaći kruh. Nama su bake plakale na kućici kad smo dijelili, rekle, tako je i moja baka pekla. Znači, kad se radi sa srcem, kad se radi sa dušom, kad se radi sa ljubavi, onda dobijete ljubav natrag. Prisjeća se volontiranja Mirta Livingston iz inicijative Šef kuha doma i koordinatorica volontera kuhara. Njih stotinjak prošle godine kuhalo za petrinjske duše. Bilo je to posebno iskustvo. Na dnevnoj bazi vam je u kuhinji kuhalo recimo 4 kuhara i 4 volontera. Pekarnice iz Zagreba su poklanjale kruh i mi smo onda recimo na dnevnoj bazi morali narezati 800 šnita kruha, da ti ruka otpada. Pa smo dijelili do maksimum 900 obroka na dan i naš šef kuhinje Bojan Kljajić, koji je, to moramo reći, on je svjetsku nagradu dobio. On je heroj pandemije, jer se nama niti jedan volonter nije zarazio tijekom volontiranja. I dobili smo nagradu u tom smislu, kao heroji pandemije, ide na večeru u najbolji restoran na svijetu. Kuhari udruge Šef kuha doma, na isti dan kada se dogodio potres, stigli su u Petrinju, počeli dijeliti hranu, priključili su im se volonteri, te su tu ostali 2,5 mjeseca te svakodnevno vodili brigu o ljudima kojima su htjeli pomoći toplim obrokom, ali i toplom riječju. Vatrogasci za vatrogasce. Naziv je akcije za pomoć obnovi doma dvojice vatrogasaca Gline, Darija Lipaka i Ivice Jambrešića, koji su pokrenuli karlovački vatrogasci. Da vatrogasci imaju veliko srce pokazalo se više puta, a prije svega nakon potresa koji je zadesio Banovinu. Javna vatrogasna postrojba Karlovac kao i DVD-i iz cijele Karlovačke županije nakon potresa uputili su se prema Glini te pomagali tamošnjim kolegama. Tako su poznali nove prijatelje, a među njima bilo je i oni koji su ostali bez domova. Zato su pokrenuli humanitarnu akciju. Sve se svodilo na to da je postojala dobra volja, želja, ali dokumentaciju je trebalo sređivati. Na ovom prostoru u kojem se sada nalazimo, Majska 43, kući Darija Lipka, započeli smo gradnju pred mjesec i pol dana i kroz 10 radnih dana angažirali smo oko 50 vatrogasaca, znači 5 do 6 vatrogasaca dnevno je bilo sa područja vatrogasne zajednice Karlovačke županije, isključivo volontera, ali moram reći i vrhunskih znalaca, majstora koji su profilirani iz naše strukture. Zahvaljujući volontiranju vatrogasaca i donacijama tvrtki, završena je prva faza radova. U ožujku bi trebalo krenuti zidanje. Nakon toga pomoći će se još jednom vatrogascu. To je kuća kolege Ivice Jambrešića koji se nalazi u Novom selu Glinskom. Ona je u trenutnoj fazi rješavanja projektne dokumentacije, imovinsko-pravnih odnosa, jer je dosta zahtjevan proces pošto je dosta nestabilan teren gore i mi smo i tu spremni tamo negdje u drugom mjesecu aktivno početi sa rekonstrukcijom tog objekta. Dvojica glinskih vatrogasaca primijetila su kako će se čekajući državu načekati, pa su prihvatila velikodušnu pomoć kolega vatrogasaca. Svi ljudi Hrvatske su došli ovdje pomoći, ali najveća podrška je od Karlovca došla. Od Karlovca, od dečki iz javne postrojbe Karlovac, sad ću ja nabrajati Draganić, Dugaresa, Slunj, Vojnić, Belajska poljica, ma sve ću ih ja zapamtiti, zapisat ću ih ja sve za jedan dan kad tu bude kuća, kad tu bude fešta. I vi ste pozvani, svi, jer ovo je jedna divna priča i mislim da će biti nešto što bi, čime bi se trebalo povesti većina dijela Hrvatske, odnosno cijela Hrvatska, da pomognemo ljudima, ne poput mene, poput mog kolege, poput sviju. Zbog nesebičnosti prijatelja suze mu naviru na oči.
Svi oni odvojili su vrijeme od svojih obitelji i to vrijeme blagdana, kako bi nekog drugog stavili ispred sebe samih i njihove živote učinili barem malo jednostavnijima i ljepšima. Cijepljenje protiv koronavirusa u sportskoj dvorani na Rakovcu od nove godine bit će po drugačijem rasporedu nego sada. Novo radno vrijeme je ponedjeljak i petak od 14 do 18 sati, srijeda od 8 do 12 sati, te subota od 8 do 13 sati. Gradonačelnik Damir Mandić potpisao je sporazum o suradnji s gradovima i općinama na većem urbanom području Karlovac. Sporazum o suradnji za financijsko razdoblje 2021-2027 potpisali su gradonačelnici i načelnici Karlovca, Duge Rese, Ozlja, Slunja, Krnjaka, Cetingrada i Rakovice, pa je u većem urbanom području Karlovac sada 7 ovdašnjih gradova i općina. I tu mehanizam do sad su koristila 3 grada, uz Karlovac, Duga Resa i Ozalj. Iz njega je Karlovac, iako je puno kasnije nego ostali gradovi u Hrvatskoj postao i tu grad, osigurao oko 155 milijuna kuna za obnovu vrelovoda Kina Edison i izgradnju Teslinog centra. Što će od projekata doći na red u idućem financijskom razdoblju i u Karlovcu i ostalim gradovima i općinama tek će biti utvrđeno. No pročelnica Anita Trbuščić-Mlakar napominje da će ova suradnja doprinijeti osmišljavanju integriranih projekata u urbanom području. Ovom međusobnom suradnjom gradova i općina pridonijet ćemo jednoj zajedničkoj viziji svih gradova i općina, osmišljavanju novih ciljeva i prioriteta urbanog područja. Županica Martina Furde Hajdin kazala je kako je svima zadatak iskoristiti novu pruženu priliku. Poznavajući rad sva 4 grada i 3 općine, napomenula je, znamo da je puno projekata spremno i iz njih treba iznjedriti one koji će se kroz ITU mehanizam realizirati. Ja se duboko nadam da će sve što ćemo realizirati zaista doprinijeti jednom razvoju ovog kraja i grada Karlovca koji je u biti centar i središte naše županije, ali i depriviranih područja na jugu naše županije kojeg smo svi zato svjesni. Vođeni vašim, evo govorim o gradu Karlovcu, kvalitetnim kolegama koji će biti podrška i općinama i gradovima, ja sam duboko uvjerena da ćemo mi pokucati na vrata našeg ministarstva i sredinom financijskog razdoblja i potražiti dio daljnjeg kolača zbog osiguranja i realizacije projekata i apsorpcije sredstava koje će nam biti dodijeljene. 7 jedinica lokalne samouprave ima priliku koju ne bi trebali propustiti, izjavio je karlovački gradonačelnik Damir Mandić i dodao da je ITU mehanizam jedan od onih koji će se moći koristiti. Na tome neće stati, a suradnju kroz ovaj mehanizam smatra reflektirat će i na neke druge projekte. Mislim da ovaj instrument financijski, odnosno ovaj mehanizam, će stvarno nama otvoriti svima mogućnost realizirati one projekte koji su prije svega razvojni, ali što je jako važno, od njih ćemo koristi imati svi gradovi i sve općine. Koliko će novca ovdašnjim gradovima i općinama biti na raspolaganju još se ne zna, no ukupno bi to za sve ITU gradove u zemlji trebalo biti oko 750 milijuna eura. Ne zna se još što bi veće urbano područje Karlovac željelo iz ITU mehanizma financirati, no uskoro bi trebalo postati izvjesnije. Ali ono što ja mogu na neki način već sad najaviti, to je da ćemo mi do kraja siječnja ipak odraditi onu neku preliminarnu identifikaciju. Naime, svi gradovi, odnosno sve općine će sa svoje strane predložiti određene projekte, određene projektne ideje, da to tako kažemo. I onda ćemo u stvari na razini partnerskog vijeća, a to će onda odrediti i strategija razvoja većeg urbanog područja. Ja vjerujem da će se onda iskristalizirati i projekti. Ni kod crkve u novom centru parkiranje više neće biti besplatno. Od siječnja počinje naplata parkiranja kod crkve Presvetog srca Isusovog i to po cijeni kakva je i na ostalim parkiralištima u gradu. No gradska tvrtka Mladost, zadužena za naplatu parkinga, izašla je u susret studentima obližnjeg veleučilišta, ne besplatnim kartama, nego jeftinijima. Parkiralište se naplaćuje u periodu od 1. rujna do 31. svibnja, od 9 do 18 sati, a od 1. lipnja do kraja kolovoza od 8 do 19 sati.
Naplate parkiranja neće biti neradnim danima, nedjeljom, crkvenim blagdanima i državnim praznicima. U crkvi Presvetog srca Isusovog u Novom centru održan je drugi memorijal Aleksandru Radivojeviću. Koncert, na kojem je nastupilo 7 glazbenih sastava, organizirao je Karlovački zbor Korus Karlo Stadien, kojemu je svojevremeno Radivojević bio voditelj. Ovako je to sinoć izgledalo na koncertu u čast jednog od najvećih karlovačkih glazbenika Aleksandra Radivojevića. Koncert je organizirao Korus Karlo Stadien, a pridružili su mu se brojni karlovački zborovi i glazbeni sastavi. Na sve njih Radivojević je ostavio trag. Ove godine organiziramo bijenale memorijala drugi dio Aleksandrom Radivojeviću, profesoru i koji je ostavio neizbrisiv trag u karlovačkoj kulturi. Okupili smo udruge, evo, koje je profesor izuzetno cijenio, znači jednog Matiju Gupca, zatim tamburaše, vuge, tu je karlovački vokalni oktet, zatim Fortitudo Dei, evo i na kraju mi. Zboraši su se ovom prilikom prisjetili lika i dijela pokojnog Aleksandra Radivojevića. S radošću se prisjećaju zajedničkih glazbenih trenutaka, proba, koncerata i pjevanja. Njega je u gradu biti doveo Ratko Pogačić davnih godina, jel? Počeo je voditi Zoru, zatim Korus Karlo Stadien i doista taj čovjek je živio glazbu. On nema nikakvog CV-a, životopisa da vi možete uguglati, da možete naći šta je sve radio. Mi svakoga dana nešto novo saznajemo, recimo. Bio je i u Hrvatskom saboru kulture, djelovao na području čitave Hrvatske, radio sa eminentnim hrvatskim kompozitorima poput Adalberta Markovića, Papandopula, ne znam, evo, bio je kolega gospodinu profesoru Krančeviću, pokojnom, nažalost. Evo, doista jedna onako impozantna ličnost. Iako je izazovno organizirati ovakve koncerte jer se zborovi sve manje sastaju, a mnogi se i boje bolesti, cilj koncerta je bilo pokazati kako glazba i dalje živi. U unutrašnjosti promjenjivo oblačno, ponegdje s malo kiše, uglavnom u središnjim i istočnim predjelima. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 1 do 4, a najviša dnevno od 7 do 11 stupnjeva. Mjestimice mokrih i skliskih konika bit će u središnjim i istočnim predjelima Hrvatske. Ujutro i prije podne mjestimice je moguća smanjena vidljivost zbog magle, a zbog niskih temperatura i poledica, posebice na cestama u središnjoj i sjeverozapadnoj Hrvatskoj, te na cestama u Gorju. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.